Dobro jutro svima, pozdrav sa Sljemena, ovdje sa vrha kapelice. Pokazat ću vam za početak kako izgleda pogled koji ja imam dok snimam moje video. Dakle, na lijepu šumu još je snijeg pao jutros, tako da je posebno lijepo. Sad ću prebaciti na sebe. Evo ga, dobro jutro svima. Dakle, jutros je prvi snijeg na Sljemenu, evo danas je datum, sad ćemo reći odmah 25. 11. subota, 8 sati 31 minuta. Do ovdje mi je trebalo negdje sat i pol, 7,1 km, kog zanima. A meni to zanimljivo poslije poslušati je, takve podatke. Ok, dakle, prošli put sam govorio o ukidanju prijetnog vlasništva, pa nekima je to bilo skroz intuitivno jasno, nekima nije, ali dobro, mislim, svakom, svako je svojim tempom, da tako kažem. Jel? Ali evo, danas ću se nadovezati na taj video, jednostavno meni je nevjerojatno kako neki ljudi uh, razmišljaju i misle da to što oni govore ima smisla. Pa neki dan gledam na televiziji, na jednoj hrvatskoj TV poste, ili kak bi to rekao, TV kući, gdje govore kako, o, o posljedicama kontrolicije u hrvatskoj za neke artikle i onda kako nestaje nekakvih artikala i slično. Dakle, ne znam, mislim da je papir od deset rola počeo nestajati, nego se pojavljaju papir od 8 rola ili ne znam, od 10 rola ima sve manje papira u sebi slično. E sad neki mogu reći kao ne, nije to tako, pa ima još ovog papira, pa jasno da ima. Naravno da ima i bit će ga skroz dok to ne ode sa zaliha jer proizvođačima se sigurno ne isplati vraćati taj papir pa ga odmutavati na 8 rola ili da bude ga manje na roli i tako dalje, to je jasno. Tako da, što duže bude trajala ta kontrolacija, ja u nekom trenutku će ti proizvodi nesat, zato što to je posljedica aksiomatske činjenice ove stvarnosti da ljudi ne žele raditi za ništa. Jel? Dakle, ne žele biti robovi nekom drugom. E, ja, oni koji imaju u glavi kontrolacije, oni zapravo u pozadini, možda ne žele to, ali nisu ni svjesni da zapravo potiču robovlasnički sustav, gdje se neke ljude eh, uhvati u jaram da oru i kopaju za druge. Jel? Dakle, to je ono što se događa u efektu. Pa ja ću krenut, dakle, motiviran tim videom gdje čak neki političari Hrvatskoj se prijete da će ograničiti još proizvoda, cijena još proizvoda, što je u meni frapantno bilo. Čak tog čovjeka generalno cijenim kako razmišlja i mislim da je dobar političar u smislu administrativnog tipa političar. Zaista o, ja mislim da nemam premca u Hrvatskoj, neću ga imenovati, ali možda i znate koji je. Ali stvar tom da zaista čovjek je administrativno jako potkovan i dobar u upravljanju ovim državnim... E, sustavima da tako kažem Evo. Ok, sad koliko je to zaista učinkovito i smisleno i tako dalje to je druga priča ali da je bolje od većine ako, zapravo od svih koje sam ja ovaj, do sad imao priliku upoznati političare u hrvatskoj u tom kontekstu ja mislim da nema baš premca ali. no uglavnom čak i on isto tako posebno i počne uh, govori stvari kao da je član stranke osobe čiji či sam pamflet u prošlom videu obradio kaže znaj razliku između privatnog i osobnog vlasništva jel dakle on kao da je u, stran, u njenoj stranci ona vuče konce u pozadini evo tako to bilo ja sam počeo smijati kad sam to učio mislim majke <laughs> jel on vodi državu ili neko drugi jel? ok ali dobro mislim te stvari se događaju dakle da ljudi griješe i tako dalje i čovjek treba naučiti svoj grešak <laughs> dakle potaknutim videom i knjigom kojom trenutno čitam od Tomasa Sojola i još nekim drugim koje čitam paralelno i slušam kako, jel, neke slušam u autu, neke čitam u krevetu ili tak. neke čitam da pripremam ovida, ali evo recimo knjiga Tomasa Sovala, Barbari iza vrata, postoji fraza, Barbarian at the gates, barbarians at, at, the gates, dakle, barbari na vratima, kao lupaju na vrata, hoće upast u našu civilizaciju, da tako kažem, ali ovdje on govori o barbarima koji su već u pozadini, koji su došli iznutra, jel, dakle, i urušavaju, ono se su, ruše sustav iznutra, dakle, ruše civilizaciju iznutra. Uglavnom, počet ću sa, e ja, sad tek počinjem zapravo, počet ću sa ja, time da kažem da su ljudske želje neograničene, da ne kažem beskrane, jer mi svašta možemo smisliti i poželjeti, a resursi su ograničeni i to je nepobitna činjenica ovoj materijalnom stvarstvu. Dakle, to sam treba prihvatiti da su su ograničeni, jednostavno nije moguće da svi ljudi na svijetu dobiju kamen od ove crkve. Ako bi recimo, srušili. Ok, kad bi srušili u crku, to bi bilo jedno veliko ruglo i grijeh prema, ne znam, arhitekturi ili šta već, povijesti, baštini i tako dalje. A druga stvar je što nema toliko kamenja od crke da si dobijete to. Evo, jasno, to je samo da naglas, naglasim princip. I učiniti da stvari ili činiti da stvari budu pristupačne i prihvatljive svim ljudima, na primjer kroz kontrolu cijena, je potpuno suprotno od onoga što je svrha i prirodna posljedica ekonomije i slobodnog tržišta i slobodne interakcije među ljudima. Dakle, ekonomije ću sad samo zgraditi. Dakle, svrha ekonomije ili tržišta, odnosno cijena kao elementa tržišta i ekonomije generalno, ili čak da kažem zdravog razuma i logike, dakle, svrha je omogućiti ljudima da rade trade-offe, i to na efikasan način u svom životu dakle a informacija koja im je potrebna za to komunicirana je kroz cijenu proizvoda usluga dobara i tako dalje koje se nude na tržištu dakle kako bi vi znali na koji način ćete alocirati svoje resurse koji su ograničeni recimo plaća ako ne znate koje su cijene proizvoda i koji vam proizvodi trebaju za nešto dakle onda vi imate svoje želje ciljeve potrebe i tako dalje s druge strane imate resurse i dobre i usluge koje neko nudi i vi sad sa ograničenim resursima kojima raspolažete odlučujete kako ćete ih alocirati i zato trebate razmišljati ekonomski. A ekonomija je, rekli smo, proučavanje ograničenih resursa koji imaju alternativne primjene. Dakle, vi proučavate svoje ograničene resurse, kako ih alucijirati najbolje i tako dalje. Dakle, da postignete najbolje za sebe, ajmo reći. Dakle, te cijene su formirane tako da sadrže informaciju o svim mogućim trade na tržištu istovremeno. Dakle, nije savršeno, nije u trenutku da je sve to sinkronizirano, ali radi. Dakle, cijene održavaju sve moguće trade-offe. Dakle, svi oni ljudi koji nešto proizvode, oni su napravili hrpu stvari u svom životu tih trade-offa i procjena da bi u konačnici oni formirali svoju cijenu. I to rade svi. Tako da tisuće i tisuće trade na osobnoj razini čini da u konačnici mi imamo nekakav e, nekakvu pa, količinu cijena, ne, mislim, svaki proizvod, usluge ima neku svoju cijenu, ali da imamo cijene, to je bitno prepoznati. Tako da na temelju dostupnih informacija svaki pojedina za sebe odlučuje koje trade-offe će napraviti s obzirom na svoju situaciju, želje, mogućnosti, potrebe, prioritete itd. I sve, što, sve ono što nijedan centralni planer ne može znati. Isto kao što ja ništa dobro ne mogu znati za vas, čak i da vas poznam. Jel? A kamoli da ste mi neki broj na papiru u ogromnom birokratskom aparatu. Ja za sebe ne mogu to sve dobro napraviti. Dakle, razumijete, znači i vi isto ako pogledate malo svoj život, koliko stvari kupite da vam ne treba, pa i bacite. Pa ne znam, kupite tri ogurta, na kraju ispade da se pokvare. Ili takve stvari, mislim, glupo. Ili kupite, ne znam... Pršut za gostom da ispadne da nije to taj koji ste htjeli, pa onda ga ni ne servira. Mislim, sto miliona tisuća neki glupi brojevi, dakle, toliko tih mogućih kombinacija i puno puta pogrešite vi sami za sebe. Ok, neko će reći, pa da, ali ovaj možda je pametniji, pa bolje zna šta bi ja trebao napraviti. Pa da, zato onda pitajte čovjeka za savjet, platite mu uslugu savjetovanja, pa će vam pomoći da vi sami donesete svoju odluku. Jel, dakle. to je ono kako bi trebalo funkcionirati. A ne da neko vama vodi život, jer kad se tako prepustite, onda vi niste aktivni dionik svog života, jel, svog postanja, a to nije dobro. Dakle, ta cijena samo ukratko reflektira trošak realizacije tog proizvoda ili usluge ili dobave nekakvog dobra, tipa stabla i šume, odrezati, srušiti i ga negdje u pilanu. Dakle, u određenom obliku, u određenom trenutku, na određenom razini kvalitete tagaj Dakle, cijena reflektira sve to što je vezano za nekakav proizvod, dakle, da bi on došao na, na tržište. Pa, na primjer, čuli ste za ono, ako hoćete brzo i kvalitetno, onda ne može biti jeftino ali ako hoćete da bude jeftino, može biti brzo i loše. Jel, I takva kombinacija trokut tih elemenata koje kombinirate kako hoćete. Dakle, vi ako dođete, nekome mi kažete daj mi brzo napravi, ne znam, ovu nekakvu aplikaciju programiraj treba mi za tjedan dana, pa šta mislite koliko ćete to platiti? Pa kao prvo morate imati tim ljudi koji su sposobni to u, u tako kratkom roku izvesti u aplikaciju, analizirati potrebe korisnika, bla, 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 sve skupa, jel, da sad ne idem u tom smjeru. I onda to realizirati ili možete recimo čekati, ok, ajmo, trajam za tri godine, pa onda pustiš studentima sa prve godine da oni kroz studij nauče to sve skupa, pa onda iznjedri tu aplikaciju, pita je Boga na koje razne kvalitete, ne zato što su oni nesposobni na trećoj godini ili petoj godine faksa, nek zato što su sve one greške prve i druge godine možda ostali u tom kodu, pa nisu ih ispravljali, razumijete? Tako da ovisno o tome što čovjek ima u glavi, može odlučiti potrošiti novac da kupi recimo motor, a netko može uložiti taj novac u posao, neko treći u obrazovanje, netko četvrti će staviti na štednju, a netko peti će taj isti novac prokockati. Međutim, ovdje je bitno da su svi ovi ljudi slobodni činiti kako misle da trebaju činiti sa svojim novcem i to je zapravo onako kako bi trebalo biti. I to je najbolje za sve. Jel? Dakle, to je bitno. Pa čak i ako promaše, neko drugi će profitirati na, na, njihovoj grešci, oni će biti valjda pametni pa će sljedeći put te drugačije se ponašati. Jel? Naučit će nešto iz te greške. Jel, ako ljudima oduzmete priliku za učenje, Neko odlučuje mjesto njih kao umjesto djece pa onda napravite invalida od djeteta onda to sigurno nije dobro za društvo u cjelini jer ako imate hrpu ljudi koji su nesposobni samostalno razmišljati i donositi odluke pa kako možete očekivati rezultantu društva da će biti ono odgovorno društvo koje ide u pravom smjeru koje zna prepoznat prilike i strategiju razviti za društvo ne, nema šanse zato što politika to radi a politika je refleksija društva kako kažu neki političari u hrvatskoj što se ja slažem pa ako je političar pokvaren, korumpiran i nekompetentan, pa to je samo odraz naroda koji ga odabra, koji isti takav. Jasno. Dakle, svrha ekonomije je također i da proizvode dobra i usluge učini nedostupnima nekim ljudima. Dakle, to je jako važno prepoznati. Znači, da učini nedostupnima. I to je posljedica za efikasno, to je posljedica efikasno alociranja resursa prihvaćajući da su ljudi slobodni činiti kako smatraju najbolje. Međutim, ako vi ne prihvatite da su ljudi suvereni i trebaju biti slobodni odlučivati, onda naravno da ovo ne vrijedi. Dakle, onda vi razmišljate o tome da neki trebaju stvarati, a neki drugi trebaju e, biti paraziti koji će na tome e, njihovom trudu ra, rasti i razvijati se. <laughs> Mislim, ja bih rekao više ne rast razvijati se, nego opstajati, životariti, biti dekadentni i tako dalje. Moralna korupcija čovjeka. Dakle, ekonomija u efektu ljude sprečava da kupuju što im padne na pamet i da kupuju gluposti. Na primjer zamislite da svi mogu kupiti Lamborghini. Kako bi to bilo sad? Da svako vozi Lamborghini u, u, Hrvatskoj. Pa, to je sad jasno intuitivno, nekako da nema smisla i da se ne može to dogoditi u praksi. Pa ko bi nasmagao te sve Lamborghini za sve one koji žele? Ili Mercedes AMG ili ne znam, Opel Aster, 1.7 CDT i tako dalje. Ko bi to sve nasmagao? Dakle, nemoguće. Osim da ih radimo od kartona. Samo to onda više nije one Lamborghini koji svi žele. Razumite? Dakle, možemo, možemo se praviti da imamo e, tisuće Lamborghini, ali nemamo. Mene mali pita, tata, zašto mi ne kupimo Lamborghini jer smo igrali Need for Speed igricu? Ja gledam u njega mislim, kako dijete tako misli? Ono, ne znam, odakle njemu uopće ideja da imam novaca ili da mi imamo novaca u kućanstvu za Lamborghini. Evo. Ili ne znam, onda je rekao, kao zašto ne bi kupili neki drugi auto, Mustang GT nešto. Pa onda ga vidio neki treći BMW M6, nemam pojma nekakva u toj igrici Need for Speed. Ja gledam, sine, pa ali meni to ne treba. Ja nisam čovjek koji vozi Lamborghini. Dakle, da, da, da se izrazim poetski, u, istini mog života ne postoji mjesto za Lamborghini. Dakle, ja se ne bi osjećao ugodno vozeći Lamborghini. Sad će neko reći, ma to su gluposti, sa sere što priđeš gluposti. Pa da, to može vi tako razmišljate. Ali ja zaista ne, evo, možda ja ću to potvrditi recimo, da se ja ne osjećam ugodno kad se nalazim u okruženju koje je prepoznan kao e, meni strano. Dakle, neki luksuzni hotel, bio sam u luksuznih hotelima, ja se ne osjećam ugodno. Dakle, ja kad dođem, ne znam, bio sam u Hilton Imperial hotelu. Znači, ja se nisam osjećao ugodno u tom hotelu. Evo, znam da zvuči čudno glupao. Ja sam se daleko bolje osjećao u nekom, ne znam, normalnom hotelu u Budimpešti sa tri zvjezdice i to, baš sam uživio. Baš je bilo onak nekako na, ja bih rekao na mojoj razini. Nije bilo nikako ono pretjerano neki glamur, neko u mojoj glavi preseravanje sa nekakvim zastorima. Ne znam, možda ja tu griješim jer sam zadrt ili nešto, ali ja se puno godina osjećam recimo, ne znam, u konobi za stolom sa ljudima koji razmišljaju jednostavno, neposredno, nego u okruženju ljudi koji se da tako kažem preseravaju sa jezikom i žele ispast prepametni jer znaju kad je Sokrat nešto rekao i tako da. Meni to, jednostavno meni to strano. Tako da, rekao sam mu, u mom životu nema mjesta za Lamborghini. Ali. ali isto tako i sa radnim mjestom. Dakle, ako radite nekakav posao gdje se ne osjećate ugodno, da niste, kako bi rekao, tu, da to nije, ajmo reći, vaša istina, kako bi vi trebali živjeti svoj život, onda to treba promijeniti. Jel, čovjek ima jedan život da ne umre nesretan, jel, na kraju. <laughs> da, ne, da ne život u cijelosti. Ok, to je sad bila zapravo digresija, ali čak cijela posebna priča ima o tome kako ljudi trebaju se ponašati s obzirom na to što oni jesu, kako oni sebe vide i, u koji kontekst se stavljati, s kakvim ljudima se okružiti i tako dalje, jer sigurno nema smisla da se, evo, ja opet mogu potvrditi svog života, da kad sam bio u nekom društvu koje jednostavno meni je strano, ja sam nisam, nisam osjećao ugodno, niti, oni, niti, su me oni željeli u svom društvu. Tako da je to ono, kad djecu recimo neko šikanira i slično, mislim, ja sam imao takve situacija, jednostavno nisam se uklapao u neko društvo. Zašto? Pa ne znam, ja sam drugačiji bio. Ok, da se vratimo na ovaj dio ekonomski. Tako da ako neko uloži vrijeme, trud, energiju, nekakve resurse da bi nešto proizvoje stvorio, pa valjda je onda taj čovjek treba odlučiti koja će biti cijena tog proizvoda. Meni to je to potpuno jasno i logično, je pocrto boldo, dakle to bi trebalo biti tako. Ali eto, kad su ljudi sebični, nemoralni, korumpirani, kad su demagozi, kad su svjetovni, materijalni, dakle daj mi samo da i tako dalje, daj mi više moći i tako dalje, da imam višu poziciju da mi ljudi cijene, da me se boje i tako dalje, i kada žele otimanjem, je, otimanjem od jednih i davanjem drugima kupiti sebi nekakvu prednost, onda naravno da taj koji je to proizvod nema pravo na to što je proizvod i nema pravo odrediti cijenu. Dakle, to je u totalitarnim režimima. I ovo vam je nekako intuitivno jasno. Ako već nemate ekonomske argumente, da tako kažem, jer eto niste pročitali 20 knjiga najvećih svjetskih umova na temu ekonomije, filozofije, morala i tako A zapravo niste trebali pročitati ni jednu knjigu da bi vam ovo bilo jasno intuitivno. Zaista niste trebali ni jednu knjigu pročitati. Tako da kad neko kaže, E, mislim, čak ja tožima, to oživim, iako sam ja pročito više od 20 takvih knjiga Dakle, ne da se hvalim, nego samo hoću e, naglasiti činjenicu koja postoji u odnosima među ljudima Dakle, neki ljudi su spremni se pozat na to da on je pročito sto knjiga, pa je zato on pametniji od tebe da donese nekakav logičan zaključak Dakle, ne, da si pročito 1000 knjiga, logika vrijedi jednako Dakle, ako ja kažem da je kapelica iza mene, ti ne možeš reći, ne, to nije iza tebe, jer ja sam jedna 1000 knjiga o filozofiji i stvarnosti i to je zapravo simulacija onda si neću reći glup ali definitivno ne govorimo o istoj stvarnosti a to je potpuno promašeno zato što je evidentno da je iza mene no dobro dakle niste trebali ni jednu knjigu pročitati da bi ovo znali da bi vam bilo intuitivno. činjenica da, je o, da se ovo otimanje događa dakle ta preraspodjela bogatstva to smo čuli jer neki misle da je bogatstvo fiksna pita a ne, ne prepoznaju da se bogatstvo stvara i da što su ljudi slobodni to više stvaraju dakle na razini filozofije o moralu to govori da, te taj, da taj koji određuje cijene zapravo proizvoda nekih trećih strana uopće ga nije briga za pojedince. Dakle, ovo je vrlo važno prepoznati. Dakle, tog koji određuje cijenu uopće nije bitno za tog pojedinca kojim se ograničava cijena njegovog proizvoda. Dakle, i on je mari za trud, vrijeme i radi energiju koja je potrebna da se taj proizvod realizira, jer ovaj veliki mag koji to određuje, on ima druge ciljeve, on ima druge prioritete, ne pojedinca, nego nekakav, ne znam, narod, društvo ili tako dalje ali obično stječu veću moć za sebe pod alibijom za više dobro koje pokušavaju postići za nekakav imaginarni kolektiv. Da, ovo je praktički nemoguće da prosjećan žitelj ovog planeta shvati. Ja bih ja bih rekao tako, dok sam pisao ovo, mislio sam si, pa ne mogu vjerati da sad ovo kad kažem, meni je osjećao gledati da ovo ljudi uopće ne mogu razumjeti, ne razumiju. Dakle, ja sam napisao da je praktički nemoguće da prosječan žitelj ovog planeta shvati ovo što sam sad rekao, ali ako to čovjek ne shvati za ovog života, onda je potpuno promošen. Dakle, sad govorimo u mo moralnom kontekstu. Dakle, ako vi ne shvatite da ljudi koji su spremni od ograničiti nečiju slobodu da bi postigli nekakav svoj e, politički cilj ne mare za tog pojedinca onda onda ne znam kako ima nade da uopće postignete, e, dođete u moralnu civilizaciju, da budete graditelji te civilizacije. Ali dakle, to je jako važno da, da čovjek prepoznaje. Zato što ako preskočite osnove principe, onda, onda nas ništa ne štiti od propasti. Jer temeljni principi i e, istina život u skladu s istinom i ono što čini civilizaciju velikom, prosperitetnom mislim, meni to tako očito, ali evo, ja imamo samo osjećaj da kad ovako nešto kažem, ljudi to ne dožive, bar na kak bi ja htio da doživam. Dakle, bitno je prepoznati da je potrebna vrijednost da bi se stvorila vrijednost i zato postoje cijene da to reflektiraju. I kako bi druge ljudi, ljude prisilile te cijene da se ponašaju racionalno sa svojim novcem i sa svojim resursima. Ali isto tako da prepoznaju vrijednost i nagrade onoga u stanju stvoriti nekakvu vrijednost, jer takvi ljudi nam trebaju. Dakle, što je veća vrijednost, to je veća nagrada. Tako da, evo moje neko iskustvo je da kad stavite nešto besplatno date ljudima da ljudi to ne cijene znači to sam više puta potvrdio dakle imam dosta besplatnog <gled> materijala na internet zapravo sve je besplatno praktički ali ljudi to jednostavno ne cijene dakle ovo što ja pričam se govori na najprestižnijim svjetskim sveučilištima gdje školarina košta više desetaka tisuća dolara ali tamo ljudi koji to plaćaju oni mislim, sad koliko cijene, ajde o tom potom, ali očito njihovi roditelji koji ih šalju tamo ili ih usmjeraju, oni nekako prepoznaju da ove teme su jako važne za ljude koji upravljaju složenim sustavima, koji se bave visokom politikom i tako dalje. Dakle, oni svoje ljude uče tome. Pa Aleksandar Veliki je učio od, ne znam, velikih grčkih filozofa. Što? Pa filozofija nisigurno učio mehatroniku, razumijete? Ili jahanje konja. Dakle, to su tehničke stvari. Ali da bi mogao vladati velikim imperim, oni moraju biti filozof. Oni moraju učiti od takvih ljudi. Zašto? Pa zato da razumije stvarnost i kako ova stvarnost funkcionira i kako ljudi u toj stvarnosti fun fun funkcioniraju s obzirom na ono kako im se ta stvarnost predstavlja. Pa samo kratko, dakle, dok sam se penio mi palo na pamet nešto. Dakle, kako ljudi doživljavaju, recimo, e, mene sad dok pričam ove stvari i neke ljude koji na, ne znam, prestižnim svjetskim sveučilištima na popularnim katedrama i tako dalje govore o tim stvarima koji su dijelu i promoviranju strane fakulteta, dakle to je potpuno nespojivo. Dakle, iako govorimo iste stvari, čak ja bih rekao da ja bolje govorim od njih i preciznije i jasnije i tako dalje, dakle nekako, pa dobro, publika koja se ja obraćam ne plaća desetke tisuća dolara školarinu da bi to slušala, tako da razumijem s te strane. A možda je greška moja što ja to stavim besplatno. Da, moguće da je to. <kuh> Ok, dakle, bitno je prepoznati da je potrebna vrijednost da se stvori vrijednost. Tako da kad neko misli da može kontrolirati cijene ili ne daj Bože centralno upravljati ekonomijom, onda mogu biti tri stvari koje su dojelo do toga da čovjek tako misli. Dakle, da taj neko uopće ne razumije osnovnu logiku i ne vidi činjenice ili ne mari za činjenice koje su vezane za odnos među ljudima. Dakle, da je potrebna vrijednost da bi stvorili vrijednosti i da je fair da taj koji je stvorio odredi cijenu proizvoda, ne da neko sam kaže koliko će nešto koštati, tipa dođe kupac i kaže ne, ja neću kupiti Lamborghini za toliko novaca, ja ga mogu platiti 5000 i ti si dužan meni ga proizvati za 5000. Vidite da je tu nešto naopako, je duboko nemoralno. Iako kad kažete Lamborghini, ja to je možda ne spojio sa svakidašnjim životom, ali kad kažem recimo kruh, da dođete u trgovinu i kažete ne, ja neću platiti kruh euro i pol jer ja sam siromah i ja mogu platiti samo 10 centa i ti se dužan meni prodati za 10 centa. Pa to vodi definitivno u nestašicu kruha, zato što ona čovjek koji stvara ima nekakve troškove i životne u smislu vremena koje odvaja od obitelji i tako dalje i materijalne troškove energije i tako dalje, gdje je neopravdano dati dat kruh za 10 centa. I, I to je jednostavno tako jasno, logično mora biti svima da to morate prihvatiti ako želite rast kao ljudi. Jel? Dakle, to je meni tako jasno. Ili druga opcija da je manipulator koji vješto koristi nerazumijevanje ekonomije od strane drugih ljudi u društvu koji ne znaju logički razmišljati, ne znaju računati ili su sebični i ne mare za druge i ne znaju ne mare za izračune i sl. Pa takve onda manipulira da bi mu dali glas kako bi mogao stvariti svoju viziju društva ili neke interese za sebe. Dakle, ako je zlo namjeran, ja bih rekao. E, I tu treba jasno prepoznati da postoje ljudi koji u politici zaista uživaju tom svijetu i tom načinu života, a veliki dio njih kad ne bi bio u politici ne bi zapravo bio nigdje. I to je bitno za prepoznat. Takvi ži, ljudi žive životom koji je prosječnom čovjeku potpuno ne i na zamislu. Dakle, europarlamentarci žive životom kojim prosječan čovjek ne može uopće, ne može si povezati o kako oni sastanče tamo, sjedu u kantinama, razgovaraju, samo i velike plaće. A šta rade konkretno? Pa to je sad opet pitanje šta rade konkretno. Naravno da rade tamo. Ne, ne želim ja sad reći da ja, ljudi koji sjede u takvim parlamentima slično da je to skroz beskorisno zato što imamo takav sustav koji treba takva institucija, onda naravno da neko tamo mora sjediti i raditi to što sustav zahtjeva. To je potpuno jasno. Isto kao kad oreš nju, naravno da neko mora donijeti, ne znam, hranu, vodu, plug, zakače traktor i, i, i vozi taj traktor. To je jasno, jel, naravno. Ali niko ne mora na, na polju kockat da bi o, o, po preoro njivu jel. Ili znati programirati. Ok, dakle, takva stvarnost je potpuno, ja mislim, nedokučiva prosječnom čovjeku koji radi šta znam, sad ću reći za blaganom u skladištu ili ne znam, na fakultetu predaje i sl. <laughs> ili ne znam, varioc u, u, škveru, na primjer. Ili treća opcija, što ja mislim da je u velikoj većini slučaj, je da je taj netko, taj političar na vlasti ili ili političari, zapravo oni prepoznaju stanje nacije, da tako kažem, pa kažu kako je politika refleksija društva. To je ono što je ovaj političar kojeg inače smatram da je dobar političar u tom smislu da ispravno, a uglavnom da je okej, okay, ne, neću sad dalje o njemu, nisam ga nimeno, pa nije nebitno. Ali, dakle, oni prepoznaju, recimo, stanje nacije, kažu da je politika refleksija društva, što je zapravo i točno, i da bi to društvo izdigao iz stanja jada i bijede u kojem on smatra se nalazi, jer to zapravo govori, ali ne direktno, a kak ja sad kažem, zato što kad bi to rekao, onda ljudi ne bi... E, kupili njegovu priču jel kad ljudima kažeš istinu koja je gruba prema njima i kad ih prozoveš da su oni dijelom krivi za to onda ne žele te slušati jel to je obično ono što se dogodi ali kad im kažeš lijepe riječi i kad ih vodiš na neki način onda su ljudi puno skloni to prihvatiti ili kad ih skroz manipuliraš pa ni ne kužiš šta se događa nego im daš ono što oni hoće jel tako da onda on misli da zna šta treba napraviti i misli da mora koristiti manipulaciju i ovakve rudimentarne metode tipa mrkva i batina da bi ljude usmjerio u pravom smjeru. I samo ću kratko reći zašto kažem mrkve batinama je važno. Dakle, postoje razne teorije učenja i poučavanja, pa ću sad navesti samo ono što ja mislim da je ključno. Tako zvana bihavioristička teorija učenja i poučavanja koja se svodi na mrkvu i batinu. I tak se praktički ono, nagrada kazna, treniraš ljude koji rade jednostavne poslove ili životinje. To, to bi bio ta razina. Pa ono što se događa u politici, obično to je mrkva i batina ili plašenje i nekakva nagrada s druge strane onda kognitivistička teorija gdje je zapravo mi u školama, to je ono što sad imamo, učimo puno teorijskog znanja bez ikakve praktične primjene i čak i nerazumijevanja osnovnih principa i koncepata i slično. Samo učimo abstrakcije, ali ne razumijemo zašto. Pa onda svi učimo nekakve dvojne razlomke, integrale, matrice, bez da ste ikad to primijenili u praksi i zato većina ljudi izađe s fakulteta ne razumije uopće čemu služe matrice, integrali, vektori ili više struke integrali, da ne govorim ništa drugo. Jer nikad s tim nisu ništa u životu napravili. Naravno, potpuni promašaj, ali evo, na fakultetima, školama, matematika, mora biti više radi forme nego radi suštine, tako da, ali to je generalno u obrazovanju slučaj ne kod nas nego u cijelom svijetu. I imate konstruktivističku teoriju gdje je čovjek aktivni dionik procesa učenja i razmijevanja stvarnosti kojoj živi. On sam konstruira svoje znanje ili u suradnji s drugima uz vođenje ili facilitiranje od strane mentora nekako. Dakle, to je ono što ja vjerujem da je ispravan put i ja tako se ponašam u svom radu. E, to je zapravo najteže za onoga koji uči, poučava ljude, dakle nastavnika ili profesora, ali mislim da u konačnici je nagrada jako velika jer to vidite da ljudi prepoznaju u konačnici. Dakle, ne prepoznaju dosta puta u trenutku, trenutku kad se to događa, moje iskustvo je tako, ali onda kasnije vam se zahvali. Evo, imao sam tako doslovno iskustva gdje čovjek mi se zahvalio na kraju e, zbog takvog pristupa, jel, e, što ne, neka, kažem ja sad da sam ja savršen o tom da ja to najbolje radim, ali hoću reći da ljudi hoće da to prepoznaju. Ali tek nakon nekog vremena kad imaju s čim usporediti, jer kad vi ne znate da postoji ništa više osim mrkve batine, onda kako ćete to cijeniti? Jel? Dakle, to je bitno za prepoznanje. Zato političari onda povlađuju i običavaju što treba da bi dobili izbore, a pošto znaju da je narod kratke pameti i još kraćeg pamćenja, jasno je da bi se mogao koristiti pristup da ljudima kruha i gara, pa ćemo nekako za 20 godina valjda imati bolje društvo. Evo, meni je to jasno. I zato što je, odnosno zašto je narod kratke pameti i još kraćeg pamćenja? Zašto to kažem? Pa ako ne razumiš osnovnu logiku, pa onda ne možeš ni pamtiti. Kako ćeš pamtiti? Mislim, možeš pamati činjenice, ali ne i prepoznati uzorke, uzročno posljedične veze, da je nešto pri pet godina uzrokovalo da se ovo danas događa ili trendove nekakve i tako dalje, jer to nismo učeni i slično. Jer to trebaš izgraditi sam, dakle te peterne, to mekanizme u glavi za prepoznanje uzroka, za je, otkrivanje uzroka, problema i slično, to se gradi, to su putevi koji su intuitivno ljudima u glavi, onako kao, kako bi rekao, sjena nekakva, onako ovlaštavljeni nekako, ali vi trebate to sad ono, utabati tu stazu da možete prepoznati. Dakle, to je ono što radimo sa umjetnom inteligencijom, jel? otprilike prilike, jel? da ne idem sad u tom smjeru. Tako dakle, da treba puno truda i puno iskustva, puno učenja i slično. A godine nisu iskustva. Dakle, vi možete ostariti, imati sto godina, a nemati nikakvo iskustvo u ničemu i ne razumijete uopće svijet kako funkcionira. To su odrasla djeca. Kažem, narod je glup pod navodnicima, ali nije jedan narod kriv jer narod ne postoji, ne bi postoj. narod ne postoji, već postoje pojedinci koji su ljeni, ne čitaju, ne promišljaju, ne obrazuju se i ne razvijaju kritički um. Zato je važno gledati ova videa koja ja radim, jer evo, ja pokušavam sublimirati puno toga u, na hrvatskom jeziku, pazite, na hrvatskom jeziku, zato što nisam vidio da to neko radi, to je jedan razlog za da sam krenuo, ali sublimirati puno toga u nekakvom, ja bih rekao, jednostavnom jeziku, pa ja zaista, ja mislim da nisam koristio nijednu kompliciranu riječ, možda sam koristio više riječi u rečenici, ali je nužno da onda to više puta čovjek posluša da shvati šta sam htio reći i da ima zaista smisla. <hih> dakle, <hih> ali mislim da treba razvijati naknad kritički pa zato sam imao video. Pa zato onda ljudi što nemaju te vještine i znanja i mehanizme utabane u glavi, dakle, zato da se zaključuje koji nemaju veze sa stvarnošću puno puta. Pa zato recimo, ne znam, ma neću ulaziti u tom smjeru ove klimatske histerije ili covid histerije i tako dalje, gdje najpametniji ljudi padnu u rupu logičke pogreške i ne mogu se upati toga. Znači, i ne, ne, vide, dakle, ne vide to. Dakle, onda kognitivne pristranosti. To čak nisam ni obradio, nijedno video to bi morao obraditi, kognitivne pristranosti. Je to je tako fascinantno jedno područje gdje, evo, samo primjer, dakle, čitao sam nekoliko knjiga na tu temu, kaže, dolazim pacijent na hitni prijem i vide ranu prostilu na prsima i liječnik odmah hitno, brzo ovo, ono, dajte naprijed to, zakrpajte ranu i ovaj, mislim da čak umra taj pacijent. I onda na kraju skuži da nož zabijen u, u, glavu, od iza, nisu vidjeli. Zašto? Jer su se fokusirali na, ono, na prsa. to je kao sidrenje, jel? Dakle, pažnje na jednom mjestu i uopće nisu napravili ono što je potrebno, da naprave nekakav ono pregled općeg stanja, da vidi gdje ima još nekakvih rana. Nego priča je bila ono, pucnjava nekakva, ljudi dolaze ranjeni i odmah su išli tretirati rane. A zapravo stavali stati malo i razmisliti. Ok, jedan primjer. I zato se mnogi čude kad se dogodi nešto suprotno od onoga što je obećano. Ako se uopće neko sjeća što je zapravo zaista obećano. Jer jedna stvar je kad neko tebi nešto priča, ali druga stvar je što zaista on prenosi kroz taj govor. Jel? Dakle, koju informaciju prenosi. I tu, evo sad trenutno čitam isto jednu knjigu, zove se Riječi koje rade na engleskom jeziku. I čovjek koji se bavi političkim kampanjama govori kako su mijenjali riječnik političara kad se obraćaju narodu kako bi postigli bolji efekt. I onda su imali doslovno istu priču u prodaju, samo druge riječi koriste i odjednom popularnost tom političaru poraste za ne znam 20% ili pobjede izvore i sl. Ili neki izguber su promijenili e, riječi koje koriste retoriku i tako dalje. Dakle, potpuno e, besmisleno. I to je priča sa gdje kockanje se proglasi e, igrom na sreću ja sad ne kažem, ne govorim ništa protiv industrije igara na sreću, nego samo hoću reći kako ja razmišljam o tome. Dakle, igra je, kako bi rekao, posao bez nagrade. Znači, vi kad se igrate, to je nešto što radite bez da očekujete ikakvu nagradu. Ali ako radite to neku radnju i očekujete nagradu, tipa plaću, onda je to posao. Otprilike u kratko, jel? Ali ako vi predate svoju sudbinu u ruke sreći, da tako kažem, pa sta, uložite, jel, stavite svoju imovinu na nekakav broj u kazinu, pa onda šta ispadne, e, tako će biti, onda vi kockate. Dakle, razumijete, onda vi kockate. Zašto? Zato što kockanje podrazumijeva da vi prepuštate e, odlučivanje o svojoj sudbini pukoj šansi, pukoj sreći, jel, chance, kak se kaže. Tako da, to je pork. Tako da, ali kad kažete da sto to igre na sreću, onda to više nije porok. Onda kao, pa ja se igram, jel? pa ne znam, ja osobno, možda je to zaista tako, ali ja sam preglub da to shvatim, ali ja osobno e, ne mogu prihvatiti da je kockanje e, igra. Dakle, kockanje nije igra. Igra je kada vi sjednete s prijateljima i, i ne znam, igrate šah. Ja razumijete, jel? imate kontrolu nad tim donekle šta će se dogoditi. Jel? Tako da, Onda ljudskim ponašanjem obično upravljaju, pošto ljudskim ponašanjem obično upravljaju emocije e, i svi žele spasiti pandi, delfine ili kokoši i tako dalje. Ja sam bio taj čovjek, ja sam spašao sve žive životinje, to je bilo nevjerojatno. Ili polarne medvjede od izumiranja, ima, ima ih sve više, ne bi vjerovali. U biti, šta sad, recimo ako neko kaže da zbog globalnog zatopljenja izumiru polarni medvjedi, a vi shvatite da ih ima više nego ikad, da li bi to promijenilo vaše razmišljanje o, o tome da je posljedica globalnog zagrijavanja smrt polarnih medija Jel? Ili da uopće se događa globalno zagrijavanje uzrokovano ljudskim djelovanjem i slično. Ja ne kažem da je ili nije, nego sam ono, tak si čovjek treba pitati da li bi u svjetlu novi dokaza ja promijenio svoje razmišljanje nečemu. E, tak treba se ponašati. Ili recimo ljudi žele mir u svijetu, što je boldano plavo kod me, dakle svi želimo mir u svijetu, a zapravo se događaju ratovi i to tako da ih ima sve više i više. Pa kako to? kako onda to ako svi želimo mir u svijetu nekako imamo sve više ratova na raznim frontama sad u zadnje vrijeme već vidimo dva velika nekakva sukoba a da ne govorim tamo u africi i svugdje po cijelom svijetu praktički nekakvi sukobi dakle kako to pa nitko ni ne promisli kako je došlo do nekog rata. Već sam snimao nekoliko videa, ali već zapravo znaju na čiju su strani. Znači, kad pogledate i neko vas pita na čiju si ti strani, jesi ti putinofil i <laughs> Tako lupa priča, to je meni nevjerojatno kad ljudi o tom razmišljaju. Onda kažu da, ja sam na strani ovoga. A nemaš pojma ni o čem se radi, ni kako je došlo do toga, ni koja je pozadinska priča. Ništa ne znaš, to je činjenica, ništa ne znaš, ali imaš svoje mišljenje, svoj sud. Zapravo donosiš sud, pa to je ono promašeno. Dakle, nerazumijevanje, tu se zapravo vidi nerazumijevanje osnovnih principa logike. Ovo skoro kao da je test inteligencije kada vas neko pita na čijoj se strani u nekom sukobu. Znači, ako odgovoriš na čijoj se strani, onda zapravo si pa na testu inteligencije. Jer treba bi reći, pa gledaj, ne znam, to je presložena tematika i najbolje da ne ulazimo na zovicu nju, jer ako ti imaš već predefinirani stav i slučajno se ne složimo, onda zašto smo ulazili u tu tematiku? Ništa po tom pitanju ne možemo napraviti, ali ono što možemo je pratiti razvoj kritičkog guma, jer očito e, taj čovjek zna nešto o principima. Sad kad kažem da neko zna, nešto znam o tome, pa je prikada to činjenica, nešto znam, ipak i naučio sam i pročito sam i potrudio se, evo. tako da ipak nešto znam o tome. Da znam sve, ne znam, jer da znam sve onda ne bi više ništa učio o tome, a čini mi se da puno toga ima za naučiti. Pogotovo sad kako umjetna inteligencija dolazi, to je jedno cijelo područje koje će nas toliko sad šokirati da nismo ni svjesni uopće šta će se dogoditi. Dakle, također je bitno prepoznati da ljudi ne svačaju kako jedini način da netko ostvari pravo na nešto što on sam nije proizveo, bitno, ključno, plavo, pocrtano, boldano, je da prisili nekog drugoga da to proizvede za njega. Dakle, to je toliko važno da ću puno pročitati. Dakle, također je bitno za prepoznat da ljudi ne svačaju kako jedini način da netko ostvari pravo na nešto što on sam nije proizveo je da prisili nekog drugog da to proizvede za njega. Ok. Ili da platiš. Ali sad govorimo u situaciji kad ne plaćamo, ne kontroli, kontroliramo cijene i tako dalje. Upravljanje centralnom ekonomijom i ukidanje privatnog vlasništva što je u duhu prethodnog videa. Jel? A smanjenje cijene je upravo, uh, upravo to. Dakle, vi otimate dio onoga što je neko stvorio, tako što mu smanjujete cijenu proizvoda. Jer ako ograničiš cijenu nekog proizvoda, na primjer da bude besplatan, ti si u efektu tog čovjeka učinio robom. Jer on mora uložiti trud, vrijeme, resurse da bi nešto proizveo, a za nula eura naknade jer eto postoji neko objašnjenje koje će sebični pohlepni nemoralni ljudi prihvatiti i donijeti i objasniti vama pa zašto moramo se manje cijene jel dakle ograničiti tim proizvodima jer neko ispaše i tako dalje a niko se ne pita zašto ta ispašta li nešto drugo može uzrokovalo povećanje opće povećanje cijena tipa neka inflacija e, odakle to dolazi i tako dalje ne to je skriveno to se ne uči to ne znate jel to ne razumijete ali zato pogledajte moj video na temu inflacije pa će vam biti jasnije zašto to govorim ovo sam govorim za one koji prvi put gledaju ovaj video slučajno su došli do trideset dva minute pedeset sekunde jel? Ok, Dakle, to je bitno prepoznati. A sve drugo je djelomično robstvo. I tu čak ne mislim na poreze koji su po definiciji nemoralni. Dakle, neko otima pola vašeg stvorene vrijednosti. Dakle, ne mislim na to, već mislim samo na ograničavanje cijena. I ovdje se govori o osnovnim principima. Dakle, ovo je sad ono najvažnije iz ovog videa, čak sam mogao sve drugo ne reći, ovo sam trebao reći. Dakle, ovdje je stvar osnovnih principa. To je ono što mi promašujemo Na Naprimjer, uzmimo silovanje ali koje bi svima trebalo biti jasno kao primjer, dakle znate što je silovanje, intuitivno ako već ne po definiciji. Dakle, je li moguće malo silovati ženu? Evo, ja uzet ću žene za primjer, jer obično svima jasno da su žene silovane, iako ima puno muškaraca koji su silovani po zatvorima i tako dalje, ali to je posebna priča. Dakle, je li moguće malo silovati ženu? Ono da nije 100%, već je 30% ili 50% i kako bi to opisali? možda ovako, ja ću sad opisati, ovo će sad biti jel, dosta gnjusno, pa ovaj, izdržite ovo ovaj upozorenje za one koji su osjetljivog samaka. Kaže ovako, recimo penetracija penisa u vaginu nije potpuna, nego je svega 30% dužine penisa. I nije bila nagla i nasilna, već samo s prijetnju nasilnje. Dakle, to je ipak humanija, nije da neko je šamaro ženu i vezo i udaro, nego su joj prijetili nekakvom, ucijenili je, pa onda ona je kao, ajmo reći, prihvatila da bude silovana, kao žrtovala se. I penetracija je bila zapravo kontrolirana i nadzirana od strane posebnog tima stručnjaka za nenasilno silovanje. Dakle, to je taj novo govor i te nekakve čudne konstrukcije rečenica koje nekim ljudima imaju smisla. Ali ovo se zapravo veže na Orwellovu 84. To je utopijski roman, on sam distopijski roman, gdje je taj novo govor gdje ljudi, ono, ministarstvo mira je zapravo ministarstvo rata i <laughs> obrat. Ministarstvo istine ministarstvo ministarstvo zataškavanja, laži i cenzure i slično. Dakle, kako bi to izgledalo? potpuno besmisleno to objašnjenje. Dakle, ovdje je stvar u principu u odnosima među ljudima. Dakle, jedan siluje, a drugi je silovan. To je bitan princip za prepoznat, jel? Dakle, to je bitno. I treba prepoznati da ovdje je bitna vrsta prirode odnosa. Dakle, vrsta prirode odnosa, a ne stupanje odnosa dakle ako je odnos silovanje potpuno je svejedno u principu koji je stupanj jel to trideset posto posto ili 100%? to je silovanje razumijete to je vrsta odnosa i ako je silovanje onda je silovanje bez obzira u kojoj mjeri isto kao kad ona za trudnije. pa ne može bit malo trudna ili si trudna ili nisi trudna jel dakle otprilike tako samo što je trudnoća pozitivna stvar koja stvara život i koju treba veličati i da tako kažem ha, a, silovanje je nešto suprotno tako da onaj koji ne prepoznaje vezu između recimo poreza, ograničavanja cijena i silovanja je vrlo daleko od civilizacije i budućnosti. Dakle, ja ne mogu uopće glasiti koliko je sad važno i ovo je ovaj sad možda još važnije od svega što sam do sad rekao, a to je jako puno ljudi na svijetu. Jer ne znaju bolje i zato kroz cijelu ljudsku povijest vladari manipuliraju neukim pukom. Dakle, to kad sad da kažem neukim pukom, mislim u svakom smislu neukim pukom, jel? dakle, po bilo kojoj osnovi, jer filozofiju niste učili, e, nisu učili kmetovi, ni većina ljudi danas uči, nego filozofiju uči, ne znam, Aleksandre Veliki, i sinovi rimskih careva i tako dalje. Znači oni su učili filozofiju. Zašto? Pa zato što su oni očito gluplji od svih ostalih, a nekako su vladali svijetom. Pa zašto? Pa možda zato što su kužili filozofiju, stvarnost, kako funkcionira i kako ljudi funkcionira i tako dalje. Jer ovi principi su nekako od uvijek nedokućuju većini ljudi, osim ako nisu eksplicitni. Tipa da, ne, da vidite baš da vam neko kradi iz džepa, jel, recimo, da vas neko sili onda vam je jasno da to nema smisla. Ali kad su subtilne te stvari, onda to malo ko kuži. I to je bitno prepoznat. Isto kao što pri par sto godina ljudi nisu znali bolje i smatrali su da je fizičko porobljavanje ljudi, dakle vezanje lancima, slično ako su ljudi niže rase ili neke klase i tako dalje, kaste, slično da je to sasvim normalno i nikom nije padalo na pamet da se ukine ropstvo. Pazite, nikom nije padalo na pamet da se ukine ropstvo. Svi su imali jasno opravdanje za takvu pojavu. Pa čak i sami robovi ne bio rob. Čak i robovi su nekako gledali, pa to je perioda ove ovaj stvarnosti, pa to je normalno da sam ja rob, da je on gospodar. I onda su oni se pokušali snaći u tom kontekstu, razmišljati o tome kako su oni robovi i kako da u tom kontekstu svog života i sagledavanja svoje stvarnosti nađu nekako put do kraja dok ne umru. Dakle, čak i robovi nisu to prepoznali. I to je toliko važno za prepoznat da ne može biti važnije ako hoćete biti među 144.000 duša koje će se spasiti. <laughs> Evo, sad sam završio namjerno s tim brojem, zato što možete čuli za taj broj, a o tom broju nekom drugom prilikom. Tako da, Evo, završio sam video 37 minuta. E, nadam se da je bilo korisno za zanimljivo. Ovdje je počeo pada snijeg. Ja se tako veselim snijegu kada ga vidim. To je meni baš ovaj nekako lijepo. Još od djetinstva sam volio snijeg. I kad je bio snijeg, onda sam ovaj, šetao sam po, po selu. Nekad je bilo i minus, ja sjećam se, minus 27 ili 32 najniža temperatura u, u mjestu gdje sam živio. Ali ovaj, svejedno sam uživao na toj hladnoći. Tako da, evo, toliko u ovom videu, a ja ću vam sad još samo pokazati kada već pada prvi snijeg, da vam pokažem kako to izgleda oko mene. Pozra, viram assim?